Postoje životi koji napreduju između lucidnosti i boli. U jednom od njih je Fjodor Dostojevski čovjek koji je pisao s granice. Njegova se povijest razumije kroz ono što je proživio, gubici, zatočeništva i bolest koji su obilježili svaku etapu i pretvorili se u misao. Što pretvara toliko patnje u tako dubok pogled na ljudsko biće? Dok su mnogi pokušavali objasniti svijet iz ideja, on ga je promatrao u izravnom iskustvu ljudskog bića. Vidio je kako se strah ukorijenjuje, kako savjest ostaje budna i kako se duša suočava s vlastitim sjenama. Ovdje počinje povijest čovjeka koji je bol pretvorio u viziju. Siromašni hodnici i zabranjeni krugovi od nadziranog doma do Sibira. Fjodor Mihajlović Dostojevski rođen je u Moskvi 1821. Njegov otac, Mihail Andrejević, radio je kao liječnik u bolnici Marinski za siromašne, a zbog njegove dužnosti obitelj je živjela unutar kompleksa. Od djetinjstva Fjodor je odrastao među hodnicima gdje su bolesti i bijeda bili dio svakodnevnog krajolika. Vanjski svijet bio je obilježen tuđom boli, dom, disciplinom. Ta mješavina suosjećanja i autoriteta definirala je njegovo prvo okruženje. Mihail je bio strog čovjek, navikao zapovijedati kako na poslu, tako i kod kuće. Kontrolirao je svoju djecu neprestanom strogošću. Poslušnost je bila pravilo, a vlastita volja jedva je nalazila prostora. Majka, Marija Fjodorovna, mirna karaktera i religiozna duha, djelomično je uravnoteživala tu atmosferu. Čitala im je odlomke iz Biblije, govorila im o dobroti i vjeri, te stvarala trenutke nježnosti usred obiteljske grubosti. Dječak se oblikovao između te dvije sile, očeva autoriteta i majčine blagosti. 1837. majka je umrla od tuberkuloze. Gubitak je uništio obiteljsku ravnotežu. Otac, pogođen usamljenošću i alkoholom, postao je razdražljiviji. Fjodor i njegov brat Mihail poslani su u vojnu inženjerijsku školu u Sankt Peterburgu. Glavni grad dočekao ih je svojom karakterističnom hladnoćom. Strogi propisi, vojne rutine i emocionalna udaljenost koja je naglasila izolaciju. Ipak, grad je nudio nešto novo. Knjižnice, književne večeri i intelektualni svijet dotad mu nepoznat. Tijekom tih godina formiranja, Dostojevski je otkrio djela Šekspira, Schillera, Goethea, Pascala i Balzaka. Prijevod Balzakove Eugenije Grande bio je njegov prvi plaćeni književni rad. Kontakt s tim romanom naveo ga je da zatraži otpust iz vojske kako bi se posvetio pisanju. 1846. objavio je Bijedne ljude, epistolarnu priču o dvije ponizne duše koje se bore protiv urbane nevolje. Knjiga je ganula kritiku, a njegovo ime kružilo je među mladim autorima koji su nastojali obnoviti rusku književnost. Prvi put Fjodor je osjetio da njegov glas može imati težinu u javnom životu. Uspjeh se poklopio s burnim trenutkom. Ruskim carstvom i dalje je vladala autokracija koja je suzbijala svaki pokušaj političke rasprave. Intelektualci su gledali prema Europi gdje su revolucije 1848. potresale monarhije i sanjali o Rusiji sposobnoj da se reformira bez prolijevanja krvi. U Sankt Peterburgu su se neki mladi ljudi sastajali u tajnim krugovima kako bi čitali i komentirali zabranjene tekstove. Jedan od njih bio je krug Mihaila Petraševskog, progresivnog dužnosnika, koji je petkom otvarao svoju kuću za raspravu o socijalističkim i humanitarnim idejama inspiriranim Charlesom Fourierom i drugim francuskim autorima. Dostojevski je počeo posjećivati tu grupu. Nije bio praktični revolucionar, ali ga je privlačila moralna rasprava koju su postavljali. Tamo se govorilo o obrazovanju naroda, ukidanju kmetstva i prevladavanju društvene ravnodušnosti. Sastanci su bili više intelektualni nego zavjerenički, iako carski režim nije razlikovao nijanse. Policija je imala nalog nadzirati sve koji su pokazivali simpatije prema zapadnim idejama. U međuvremenu, Fjodor je živio s malo sredstava. Njegov život oscilirao je između trenutaka književnog entuzijazma i razdoblja ekonomske tjeskobe. Prijevodi, članci i mali poslovi omogućavali su mu preživljavanje. Unatoč nestabilnosti, i dalje je vjerovao da književnost može promijeniti moralnu stvarnost čovjeka.
Nepravda kojoj je svjedočio kao dijete i autoritarnost njegova oca ostavili su mu trajnu obsesiju ljudskim dostojanstvom. Sredinom 1840-ih njegovo ime već je bilo poznato u književnim krugovima. Surađivao je s časopisima i sudjelovao u raspravama o misiji pisca. Za njega je roman morao prikazivati život onih koji se nikada nisu pojavljivali u aristokratskim salonima. Taj pristup donio mu je poštovanje kritičara poput Belinskog, središnje figure ruskog mišljenja tog vremena. Kritičar je u Dostojevskom vidio Gogoljeva nastavljača, sposobnog dati glas potlačenima i pretvoriti suosjećanje u narativni pokretač. Odnos između njih dvojice bio je intenzivan i kratak. Belinski je branio umjetnost u službi društvenog napretka, dok je Dostojevski počeo naslućivati da se ljudsko stanje ne može objasniti samo razumom. Ideološke razlike su se gomilale, ali dijalog je obilježio njegovo intelektualno formiranje. Iz tih susreta proizašao je njegov interes za unutarnje konflikte i moralnu krivnju, koji će kasnije hraniti njegove romane. Rusija Nikole I. živjela je pod mrežom rastuće cenzure. Car je održavao posebnu policiju za otkrivanje subverzivnih tendencija među studentima i dužnosnicima. Krug Petraševskog smatran je žarištem političke hereze. Vlada ga je odlučila preventivno eliminirati. U travnju 1849. članovi grupe su uhićeni. Dostojevski je uhićen u svom stanu i odveden u tvrđavu Petra i Pavla. Tamo je proveo mjesece bez suđenja, čekajući presudu koju mu nitko nije objašnjavao. Tijekom zatočeništva zatvorenici su bili podvrgnuti ispitivanjima i proračunatoj neizvjesnosti. Carska vlast htjela je dati javnu pouku. Car je naredio pripremu lažnog smaknuća za optužene za zavjeru protiv države. Jednog prosinačkog jutra zatvorenici su izvedeni u dvorište i postrojeni pred streljački vod. Časnik je pročitao presude. Hladnoća je bila intenzivna. Kada je sve bilo spremno za paljbu, stigao je glasnik s carskom naredbom koja je smrtnu kaznu zamijenila godinama prisilnog rada u Sibiru. To kazalište smrti bilo je demonstracija apsolutne moći. Dostojevski je shvatio da se njegov život zauvijek promijenio. Država ga je svela na podanika bez glasa i imena. Idealist koji je vjerovao u moć ideja ulazio je u fazu šutnje i prisilne poslušnosti. Život u slobodi tu je završavao, a počinjale su godine kazne u zaleđenim zemljama sjevera. Zaleđeno putovanje i prisilni rad, učenje življenja među zatvorenicima. Putovanje prema Sibiru počelo je usred zime. Snijeg je prekrivao putove, a saonice su teško napredovale kroz mećave. Kada je grupa prešla planinu Ural, Dostojevski je shvatio da ostavlja Europu iza sebe. S druge strane čekao ga je nepoznat svijet, golema zemlja gdje će hladnoća i udaljenost biti dio kazne. Po dolasku u Tobolsk, zatvorenici su smješteni u tvrđavu. Tamo je, okovan i umoran, pisac upoznao žene dekabrista von Vizinu i Francevu. One su mu potajno predale religiozne knjige i pismo upućeno časniku koji bi mu mogao pomoći. Bio je to posljednji čin suosjećanja prije potpune izolacije. Nekoliko dana kasnije nastavili su put prema Omsku. U toj etapi prvi put je čuo ime zapovjednika Krivcova, časnika poznatog po svojoj okrutnosti. Upozorenje je bilo jasno, morao se čuvati njega. Po dolasku, novi šef dočekao ih je s vikom i prijetnjama. Naredio je da im se obriju glave, konfisciraju stvari i upozorio da će se i najmanja pogreška plaćati bičevanjem. Ton je bio brutalan, gotovo kazališni. Dostojevski je razumio da njegov život prelazi u ruke nepredvidivog čovjeka. Zatvor u Omsku bio je okružen niskim zidinama i stražarskim tornjevima. Unutra su zatvorenici spavali na vlažnim daskama, dijeleći prostor s običnim kriminalcima. Lanci su bili teški danju i noću. Plemstvo je bilo predmet izrugivanja i mržnje. Prije ste vi kažnjavali nas, sada mi kažnjavamo vas, ponavljali su osuđenici. Nije bilo privatnosti ni odmora. Hrana se dijelila u kante, zrak je bio gust, pun dima i znoja. Dan je počinjao prije zore, a prisilni rad trajao je do noći. Disciplinu su održavali vojnici koji su se također bojali zapovjednika. U svojim pismima Dostojevski je te ljude opisao kao grube i ogorčene,
nesposobne razumjeti zašto jedan plemić dijeli njihovu sudbinu. Suživot je bio neprestani test. Uvrede i provokacije bile su dio dana. Međutim, usred tog neprijateljstva počeo je primjećivati nešto što ga je iznenadilo. Ispod grubosti pojavljivale su se geste ljudskosti. Zatvorenik je mogao podijeliti svoj kruh s drugim ili pomoći podići težak teret bez ikakve naknade. Mali postupci koji se nisu uklapali u sliku čiste zlobe koja je dominirala na početku. Ta proturječnost zaintrigirala ga je više od bilo koje teorije. Vrijeme u zatvoru i dalje je bilo obilježeno nasiljem okruženja. Krivcov je održavao svoju dominaciju nepredviđenim inspekcijama. Kretao se među paviljonima tražeći razloge za kažnjavanje. Neki su govorili da ima 8 očiju jer mu ništa ne promiče. U jednoj od tih rundi otkrio je Dostojevskog kako leži tijekom radnog vremena i naredio hitno kažnjavanje. Drugi časnici su posredovali i kazna nije izvršena. Pisac će to pamtiti kao čudo. Bog me izbavio od njega, pisat će kasnije. Kada je zapovjednik smijenjen zbog korupcije, zatvor je odahnuo. Život je i dalje bio težak, ali je dnevna napetost popustila. S godinama Dostojevski je prvi put uspio komunicirati sa svojim bratom. U pismu napisanom ubrzo nakon stjecanja djelomične slobode ispričao je da je proveo 4 godine bez vijesti o ikome. Detaljno je opisao zvuk lanaca, poniženja, bolesti i tučnjave među zatvorenicima. Priznao je da ga je apsolutna usamljenost dovela do toga da zamišlja razgovore s nepostojećim osobama. Ipak, iz tog zatočeništva izvukao je novo znanje o običnim ljudima. Čak i oni najnasilniji, mislio je, čuvali su iskru dobrote. Kakav divan narod, napisao je, koliko snage i koliko skrivenog suosjećanja pod tolikom bijedom. Tijekom zatočeništva dobio je neke dopuštene knjige, rusku verziju Pikvikovaca i Davida Copperfielda. Te priče podsjećale su ga na Dickensov humor i ljudskost te su mu nudile predah. Godinama kasnije reći će da je gospodin Pickwick bio daleki model za njegova kneza Miškina. U posljednjim mjesecima zatvora počeo je komunicirati s nekim časnicima i bivšim kolegama sa studija koji su mu pomogli nabaviti odjeću i nešto novca. Zahvaljujući njima uspio je prebroditi posljednje dane kazne. U veljači 1854. pušten je iz zatvora, ali se njegova kazna nastavljala. Dodijeljen mu je najniži čin u ruskoj vojsci i raspoređen je kao običan vojnik u bataljun u Sibiru. Čak i u uniformi i dalje je bio zatvorenik. U Omsku je proveo mjesec dana oporavka prije nego što se javio na novu dužnost. U pismima iz tog vremena primjećuje se mješavina nade i umora. Zahvaljivao je na relativnoj slobodi, ali nije mogao raditi niti odlučivati o svojoj budućnosti. Ovisio je o milostinji prijatelja i stranaca. Tijekom te faze upoznao je mladog tužitelja Aleksandera Vrangela, dužnosnika iz plemićke obitelji koji je čitao Bijedne ljude i htio upoznati autora. Susret je bio dirljiv. Vrangel je donio pisma i novac od obitelji Dostojevski. Čitajući ih, Fjodor je briznuo u plač. Obojica ganuti završili su zagrljeni bez riječi. Od tada su se često posjećivali. Vrangel je postao njegov glavni oslonac i pomogao mu poboljšati uvjete života. Kroz to prijateljstvo Dostojevski se ponovno osjetio dijelom vanjskog svijeta. Također je stupio u odnos s Evgenijem Jakuškinom, sinom prognanog dekabrista koji ga je upoznao dok je još nosio okove. Razgovarali su o književnosti i situaciji u Rusiji. Jakuškin mu je ostavio novac i obećao uručiti pismo Mihailu. Ta gesta vratila je zatvoreniku zaboravljeni osjećaj. Onaj da nije potpuno izbrisan. Saznanje da ga se netko sjeća održalo ga je tijekom idućih godina. Rutina bataljuna bila je manje brutalna od one u zatvoru, ali ne i manje kontrolirana. Marševi, vježbe i neprekidni nadzor ispunjavali su dane. Pisac je preživljavao zahvaljujući pomoći civila koji su mu davali privremeni smještaj i svojoj sposobnosti prilagodbe vojnim pravilima. Usred te nesigurnosti sanjao je o ponovnom pisanju. Tražio je knjige od brata i razmišljao o književnim projektima. Osjećao je da mu je iskustvo zatvora otkrilo nešto bitno o ljudskoj duši i da to mora ispričati. Kada je generalni guverner Gorčakov zamijenjen, ograničenja su se smanjila.
Dostojevski je dobio dopuštenje za primanje korespondencije i lektire. Neki kolege smatrali su ga rezerviranim čovjekom, intenzivnog pogleda, sklonim razgovoru sa samim sobom. Drugi su ga vidjeli kao preživjelog koji je naučio više slušati nego govoriti. Među vojnicima su ga poštovali zbog obrazovanja i smirenosti. Godine su prolazile polako. 1859. kazna je službeno završila. Uz pomoć zajmova i poznanstava mogao je započeti put povratka u europski dio carstva. Prelazeći ponovno Ural, ovaj put bez lanaca zastao je. Pred stupom koji je označavao granicu između Azije i Europe, prekrižio se i zahvalio što je preživio. Podijelio je bocu likera sa svojim vodičem i nazdravio kraju progonstva. Ta scena zatvarala je desetljeće nedaća. Po dolasku u Tver morao je čekati nekoliko mjeseci prije nego što je dobio dopuštenje za naseljavanje u Sankt Peterburgu. Ministarstvo rata uskraćivalo mu je pravo na život u glavnom gradu, a svaki zahtjev zahtijevao je izravnu intervenciju cara. U to vrijeme živio je skromno, planirajući svoj književni povratak. Ovisio je o ekonomskoj potpori brata, ali i o vlastitoj volji da se obnovi. Pisma iz te godine prikazuju ga nemirnim, punim ideja i projekata. Cilj mu je bio jednostavan, vratiti svoje ime i pokazati da nije gotov. Povratak nakon Sibira i noćno pisanje rađa se unutarnji promatrač. Kada je njegovo progonstvo završilo, Dostojevski se vratio u prijestolnicu zemlje drukčije od one koju je napustio. Rusija se nastojala modernizirati pod vlašću cara Aleksandra II, a reforme su predstavljane kao početak novog doba. Kmetstvo se ukidalo, novine su govorile o napretku, a saloni raspravljali o europskoj znanosti. Usred tog entuzijazma, on se vraćao nakon 10 godina šutnje i prisilnog promatranja. U Tveru, gdje je morao ostati nekoliko mjeseci prije nego što je dobio dopuštenje za smještaj u Sankt Peterburgu, polako se vratio pisanju. Izgubio je kontakte i živio s ograničenim sredstvima, ali njegova želja za radom nadilazila je poteškoće. Pisao je u zoru, u skromnoj sobi, okružen starim knjigama i bratovim pismima. Ti dani označili su njegov ponovni susret s književnošću. Krajem 1859. ponovno se nastanio u prijestolnici. Našao je grad veći, bučniji i nejednakiji. Intelektualci su raspravljali u kavanama, časopisi su objavljivali manifeste, a politička rasprava postala je dio javnog života. Zajedno sa svojim bratom Mihailom osnovao je časopis pod nazivom Vremja, Vrijeme, s ciljem spajanja moralne refleksije i društvene aktualnosti. Publikacija je tražila ravnotežu između europskog liberalizma i ruske tradicije. Novinarski rad prisiljavao ga je da bude informiran i da suživi s novim kritičarima. Među njima su bili sljedbenici zapadnog mišljenja, zagovornici racionalizma i znanosti kao pokretača napretka. Na suprotnom kraju nalazili su se slavjanofili, uvjereni da je ruska duša nespojiva sa zapadnim idejama. Dostojevski je nastojao slušati obje strane. Nije se izjašnjavao kao pripadnik nijedne. Njegovo iskustvo u Sibiru učinilo ga je sumnjičavim prema apstraktnim teorijama kao i prema moralnim dogmama. Na stranicama Vremja objavljivao je aktualne kronike i kratke eseje u kojima je analizirao situaciju u Europi. 1862. ostvario je svoje prvo putovanje u inozemstvo. Posjetio je Njemačku, Francusku, Englesku i Švicarsku. Htio je izbliza vidjeti život koji je toliko puta zamišljao u knjigama. Hodao je ulicama Pariza, prisustvovao misama u gotičkim katedralama i promatrao industrijsku vrevu Londona. Impresionirala ga je mješavina obilja i napuštenosti. U engleskoj prijestolnici vidio je djecu koja spavaju pod mostovima i iscrpljene radnike koji ulaze u tvornice prije zore. Taj kontrast između bogatstva i bijede pratio ga je tijekom cijelog putovanja. Po povratku je napisao zimske zapise o ljetnim dojmovima. Tekst je okupio njegova opažanja o Europi i njegovo razočaranje pred slijepom vjerom u napredak. Divio se tehničkoj energiji zapada, ali je osjećao da se ljudski duh gubi u potrazi za materijalnom koristi. Na stranicama te knjige pojavljuju se prvi naznake novog načina razmišljanja. Iza putnika koji gleda moderni svijet nazire se analitičar koji će uskoro istraživati ljudsku svijest iznutra. Rad u časopisu se nastavio,
ali su napetosti rasle. Careve reforme napredovale su polako, a radikalni sektori postajali su sve vidljiviji. Rasprave među intelektualcima postale su agresivne. U tom okruženju Dostojevski se koncentrirao na književno pisanje. Objavio je Ponižene i uvrijeđene, priču o krhkosti obiteljskih veza u društvu koje se prebrzo mijenja. Iako je publika dobro primila roman, autor je osjećao da je ostao zarobljen u starim formama. Trebao je ići dalje od društvene melodrame i ući u pojedinca. Smrt njegova brata Mihaila 1864. pogoršala je njegovu situaciju. Izgubio je partnera, prijatelja i ekonomsku potporu. Dugovi su ga proganjali, časopis je zatvoren, a zdravlje mu je oslabilo. Usred te nesigurnosti napisao je svoje najkraće i najintenzivnije djelo dotad, Zapise iz podzemlja. Protagonist te knjige nije heroj ni pobunjenik. On je usamljen čovjek, bolestan, zatvoren u svoje misli. Živi u podrumu i obraća se izravno čitatelju, pokušavajući objasniti svoje ponašanje. Naracija napreduje kao monolog koji izmjenjuje ironiju, ljutnju i očaj. Kroz taj glas Dostojevski prikazuje rođenje nove figure, modernog pojedinca, svjesnog sebe do iscrpljenosti, nesposobnog djelovati bez sumnje. Podzemlje nije fizičko mjesto, predstavlja mentalno stanje, dobrovoljno zatvaranje onoga tko previše razumije i više ničemu ne vjeruje. Lik analizira vlastite geste, proturječi si, izruguje se samom sebi. Na tim stranicama koncentrira se napetost koju je autor osjećao od svog povratka. Nakon što je vidio moć države u Sibiru i vjeru u znanost u Europi, našao se zarobljen između dva svijeta koja su mu bila nepotpuna. Tijekom pisanja Zapisa iz podzemlja, epilepsija se vratila snažno. Napadaji su ga ostavljali iscrpljenim, ali je nastavljao pisati. Diktirao je odlomke prijateljima ili pomoćnicima i ispravljao rukom drhtavim slovima. U pismu iz 1864. spomenuo je da je taj roman njegov pokušaj da kaže istinu o čovjeku. Nije više objašnjavao. Istina na koju se referirao nije bila doktrina. Bila je to mješavina egoizma, suosjećanja i proturječnosti koju je opazio kod zatvorenika i običnih ljudi. Kritičari su bili podijeljeni. Neki su tekst smatrali osobnim priznanjem. Drugi su ga vidjeli kao satiru dominantnog racionalizma. Dostojevski je ostao izvan tih rasprava. Koncentrirao se na preživljavanje i plaćanje bratovih dugova. Tih mjeseci selio se iz pansiona u pansion, prodavao knjige da bi jeo i loše spavao. Ipak, osjećao je da se nešto promijenilo u njegovu načinu pisanja. Više nije nastojao poučavati niti moralizirati. Samo je želio pokazati kako čovjek razmišlja kada ga nitko ne promatra. Razdoblje između 1860. i 1865. bilo je laboratorij ideja. U Vremja i u Epohi, drugom časopisu koji je kratko vodio, obrađivao je aktualne teme sve osobnijim tonom. Analizirao je revolucionarne pokrete, nove teorije o obrazovanju i dileme slobode. Njegove tekstove čitali su mladi studenti i stari dužnosnici koji su nastojali razumjeti smjer zemlje. Rusija, koja ga je okruživala, i dalje je bila podijeljena između onih koji su željeli kopirati Europu i onih koji su htjeli očuvati nacionalnu bit. Dostojevski je vidio taj sukob kao spor bez neposrednog rješenja. U međuvremenu on se utjecao pisanju. U pismima iz tih godina primjećuje se umoran čovjek koji radi bez odmora i koji jedva nalazi radost u sjećanju na djetinjstvo ili u čitanju evanđelja koje je uvijek nosio sa sobom. Besane noći i nemogući ugovori, pisanje pod ekonomskom prijetnjom. Tijekom 1865. Dostojevski je živio u stanju iscrpljenosti i tjeskobe. Dugovi su ga pritiskali, a nedostatak narudžbi prijetio je njegovu uzdržavanju. Usred te klime počeo je ponovno pisati, tražeći ideju sposobnu iznijeti veliki roman. Provodio je noći budan, s papirima nagomilanim uz slabu svjetiljku, pregledavajući i odbacujući nacrte. U svojim pismima iz te godine govorio je o groznici, o nesanici i o osjećaju utrke s vremenom. Dogovorio je s urednikom Katkovom da će mu poslati kratku priču za ruski vjesnik, ali uskoro je početna ideja prerasla i pretvorila se u ambiciozniji projekt.
Krajem studenog priznao je svom prijatelju Wrangelu da je uništio rukopis i počeo ispočetka. Govorio je da ne podnosi zadovoljavajući tekst kada može pokušati nešto bolje. Tako se rodio plan za zločin i kaznu. Dok je pisao, njegov društveni život gotovo je nestao. Jedva je izlazio iz kuće i primao malo posjeta. Samo je održavao kontakt sa Polinarijom Suslovom, čija je prisutnost u njemu budila mješavinu žudnje i očaja. Često su se prepirali, povređivali riječima i ponovno nalazili. Odbila je njegove ponude za brak, a ta ga je napetost ostavila emocionalno iscrpljenim. Ta će veza kasnije poslužiti kao građa za kockara, gdje je frustraciju pretvorio u fikciju. Prva poglavlja zločina i kazne objavljena su u siječnju i veljači 1866. Publika je reagirala mješavinom entuzijazma i uznemirenosti. Čitatelji su o knjizi govorili kao o uznemirujućem iskustvu. Neki su je čitali ne mogavši spavati, drugi su se osjećali potlačenima njezinim intenzitetom. Radikalni kritičari optužili su ga da studente prikazuje kao potencijalne ubojice, ali opća publika pretvorila ju je u stalnu temu razgovora. Iste te godine, ruski student Aleksandar Danilov ubio je lihvarku i njezina slugu kako bi ih opljačkao. Taj se događaj činio kao točna replika Raskolnikovljeva zločina. Koincidencije su pojačale utjecaj romana i njegova se slava višestruko uvećala. Pretplate na ruski vjesnik porasle su za 100 primjeraka. Dostojevski je, međutim, i dalje bio bez ekonomske stabilnosti. Unatoč uspjehu, dugovao je novac svima. Bojao se da će ga vjerovnici zatvoriti i da će izgubiti djelo u nastajanju. Pritisak ga je naveo da potpiše rizičan ugovor s izdavačem Stelovskim. Obvezao se predati novi roman prije isteka godine ili izgubiti prava na sva svoja buduća djela. Kako bi to ispunio, unajmio je mladu stenografkinju Annu Grigorjevnu Snitkinu, kojoj je izdiktirao kockara u samo 26 dana. Radili su danju i noću s kratkim stankama za jelo ili odmor očiju. Iz tog iscrpljujućeg ritma rodio se afektivni odnos koji se ubrzo pretvorio u brak. Anna će ga pratiti do kraja života. Nakon te isporuke počele su najplodnije godine njegove karijere. Između 1866. i 1869. pisao je gotovo bez prekida. Iskustvo krivnje, kazne i potrage za iskupljenjem postalo je jezgra njegova rada. U zločinu i kazni svaki detalj odražava napetost između razuma koji kalkulira i savjesti koja kažnjava. Raskolnikovljev zločin, planiran hladnom logikom, pretvara se u čin koji ga progoni iznutra. Dostojevski je organizirao naraciju tako da se sve vrti oko te unutarnje borbe i postigao je tako preciznu strukturu da svaka riječ izgleda kao da odjekuje mnogo stranica kasnije. Tijekom 1867. putovao je sanom po Europi kako bi popravio zdravlje i pobjegao od vjerovnika. Provodili su razdoblja u Njemačkoj, Švicarskoj i Italiji, uvijek s ekonomskim poteškoćama. U Wiesbadenu je pisac ponovno pao u kocku. Ulazio je u kasina s nadom da će dobiti dovoljno za otplatu dugova, a izlazio poražen. Njegovi gubici pridodavali su se epileptičnim napadajima koji su se pojačavali sa stresom. Unatoč tome, usred te nestabilnosti počeo je koncipirati svoj sljedeći veliki projekt – Idiota. Htio je stvoriti lik koji je potpuno dobar, nekoga uistinu lijepog, sposobnog pokazati kršćanski ideal ljubavi u svijetu koji ga prezire. Ta ga je ideja opsjedala. Radio je u hotelima, u najmljenim kućama i vagonima vlaka, diktirajući odlomke dok su mijenjali gradove. U svojim pismima govorio je da jedva spava i da mu se ne odmara. Selidbe su bile neprestane. Ženeva, Vevej, Milano, Firenca. Između putovanja rodila mu se prva kći, koja je umrla nakon nekoliko mjeseci, udarac od kojeg su se oboje dugo oporavljali. Idiot se pojavljivao u nastavcima u ruskom vjesniku 1868. Priča o knezu Miškinu, nevinom i suosjećajnom, suočavala se s društvom koje brka dobrotu sa slabošću. Publika nije u potpunosti razumjela prijedlog, ali su neki čitatelji uočili dubinu eksperimenta. Dostojevski je u lik unio vlastito iskustvo pred streljačkim vodom, tu svijest o životu na rubu smrti. Miškin utjelovljuje pokušaj življenja prema apsolutnoj ljubavi, čak i kada se taj ideal sukobljava sa stvarnošću.
Proces objavljivanja bio je težak. Epileptični napadaji su ga usporavali i prisiljavali na slanje nepotpunih poglavlja. Dio konačnog teksta stigao je u tiskaru usred tiskarskih pogrešaka i neispunjenih rokova. Unatoč tome, pisac je smatrao Idiota svojim najintimnijim dijelom. Govorio je da oni koji ga cijene dijele nešto bitno s njim. Roman je završavao tragedijom, ali ne kao porazom. Za autora, Miškinov neuspjeh nije poništavao vrijednost njegove vjere, nego ju je prikazivao u njezinoj ljudskoj granici. Nakon završetka Idiota, njegova ekonomska situacija ponovno se zakomplicirala. Pomoć izdavača bila je neredovita, a prihodi su stizali kasno. Dok se oporavljao od novog napadaja, počeo je razmišljati o većem dijelu. In pismu svom prijatelju Majkovu napisao je da priprema knjigu pod naslovom Ateizam. Tamo bi se pojavio čovjek koji gubi vjeru i tone u moralni kaos. Ta će se ideja kasnije pretvoriti u Bijese, njegov veliki politički roman. 1869. kada je radio na posljednjim poglavljima Idiota, njegovi napadaji su se učestali. Ispričao je svojoj nećakinji da je imao 2 u 10 dana i da jedva može pisati. Unatoč tome, nastavio je raditi dok nije ispunio obvezu prema Katkovu, svom izdavaču. U kasnijem pismu priznao je da ga je roman ostavio iscrpljenim, ali ga je i približio onome što je smatrao svojom istinom. Vjeri kao unutarnjem iskustvu, bez praktične koristi ili vidljive nagrade. To shvaćanje vjere, slobodne od dokaza i opravdanja, definiralo je iduće godine. Dostojevski je vjerovanje vidio ne kao argument, već kao čin postojanja. Povjerenje u Boga, mislio je, ne bi trebalo ovisiti o rezultatima. U Idiotu se to uvjerenje izražava u svakoj kretnji kneza, koji zadržava svoje suosjećanje čak i pred prijezirom ili nasiljem. Između 1865. i 1871. Dostojevski je prešao iz materijalnog očaja u izvanrednu kreativnu zrelost. Nedaće, gubici i bolesti pomiješali su se s neprestanom produkcijom. U tim godinama pojavila se slika modernog čovjeka koji promatra, sudi i uništava samoga sebe. Svijest, krivnja i sloboda postali su središnje teme. Više nije pisao o društvenim herojima niti o političkim ciljevima. Pisao je o pojedincima suočenima s vlastitim ponorom. Završetkom Idiota, pisac je razumio da se ta napetost ne može riješiti. Ono što je počelo kao potraga za iskupljenjem, završilo je kao portret ljudske granice. Od te točke, njegovo će djelo napredovati prema širem istraživanju zla, vjere i mogućnosti kolektivnog spasenja. Ali to će biti priča idućeg poglavlja njegova života. Političko ubojstvo i završni roman, posvećeno pero pred ruskim mnoštvom. Između 1871. i 1881. Dostojevski je proživio desetljeće intenzivne aktivnosti i rastućeg priznanja. Vratio se iz inozemstva s čvrstom vizijom o sudbini svoje zemlje. Vidio je Rusiju podijeljenu između oponašanja Europe i potrage za vlastitim identitetom. Od tog trenutka pisao je uvjeren da njegovo djelo mora izravno govoriti njegovu narodu. U tim godinama završio je Bijese, roman koji portretira generaciju fasciniranu uništenjem. Priču je temeljio na nedavnim događajima, ubojstvu studenta Ivanova od strane nihilističke skupine koju je predvodio Sergej Nečajev. Zločin ga je duboko dojmio. U fikciji je taj događaj pretvorio u priču u kojoj mali krug revolucionara pokušava izazvati kaos kako bi ponovno utemeljio društvo. Radio je bez odmora između 1870. i 1872. revidirajući svaki nastavak za ruski vjesnik. Pritisci urednika, cenzura i napadi tiska su ga iscrpili. Bijesi su izazvali polemiku. Neki su ga kritičari optužili za deformiranje političke stvarnosti i napad na radikalnu mladež. Drugi su prepoznali da je roman uhvatio moralnu klimu jednog doba. Za njega cilj nije bio bavljenje propagandom, već pokazivanje kako se ideje mogu okrenuti protiv onih koji ih proklamiraju. Likovi su proizašli iz stvarnog života: fanatični Šatov, cinični Stavrogin, manipulator Verhovenski. U njima se ogleda pokušaj zamjene vjere ideologijom. Dostojevski je promatrao kako želja za iskupljenjem svijeta može završiti negiranjem svake odgovornosti.
U svojim pismima objašnjavao je da želi pisati o demonima koji nastanjuju rusku dušu, misleći pritom i na političke strasti i na najintimnije impulse. Kada se roman pojavio u cijelosti 1872. autor se suočio sa žestokim kritikama. Radikali su ga proglasili reakcionarom, a konzervativci su ga gledali s nepovjerenjem. Ipak, djelo je široko cirkuliralo i učvrstilo njegovu reputaciju. Bijesi su označili prijelaz s društvene vizije na duhovnu refleksiju. Tamo zlo nije samo politička struktura, već sila koja može niknuti u bilo kojem pojedincu. Tijekom sljedećih godina nastavio je objavljivati u časopisima i sudjelovati u javnim raspravama. 1873. počeo je uređivati Piščev dnevnik, osobni prostor gdje je komentirao aktualnosti, pravosudne reforme, situaciju seljaka i sukobe između Rusije i Zapada. Pisao je u prvom licu, izmjenjujući analize i anegdote kao da razgovara sa svojim čitateljima. Njegov izravan i moralno angažiran stil privukao je ogromnu publiku. Usred te aktivnosti počeo je koncipirati svoje najambicioznije djelo. Već dugo je razmišljao o romanu koji bi okupio sve njegove preokupacije, slobodu, vjeru, krivnju i iskupljenje. 1878. nakon smrti svog malog sina Aljoše, ta je ideja poprimila konačni oblik. Bol ga je navela da se vrati evanđelju koje je čuvao još iz Sibira. Tamo je pronašao poticaj za pisanje Braće Karamazovih. Rad je započeo 1879. i trajao je 3 godine. Živio je tada u Staroj Rusi, mirnom mjestu gdje se mogao koncentrirati daleko od prijestolnice. Diktirao je čitave stranice svojoj supruzi Anni i ispravljao svaki pokusni otisak s obsesivnom pažnjom. Govorio je da taj roman mora biti njegov duhovni testament. U pismima prijateljima govorio je o priči o ocubojstvu i o vjeri. Braća Karamazovi objavljivani su u nastavcima u Ruskom vjesniku između 1879. i 1880. Od prvog broja čitatelji su primijetili da se radi o nečem drugčijem. Obitelj Karamazov okupljala je 3 generacije sukoba. Otac, Fjodor Pavlović, simbol korupcije, sinovi Dmitrij, Ivan i Aljoša, predstavnici 3 oblika odgovora pred svijetom. Dmitrij, impulzivan i strastven, Ivan, racionalan i skeptičan, Aljoša, vjernik i suosjećajan. Svaki utjelovljuje jednu mogućnost ljudske duše. Ubojstvo oca spaja njihove sudbine. Sudska istraga, ispitivanja i unakrsna priznanja služe autoru da postavi pitanja koja su ga progonila od mladosti. Može li postojati pravda bez vjere? Gdje počinje krivnja, a gdje završava sloboda? Dok je pisao, Dostojevski je temeljito proučavao religiozne i filozofske tekstove koji su inspirirali njegove likove. Uključio je lektiru Schillera, Evanđelja i suvremenih ruskih mislilaca. Svečani ton i opsežni dijalozi dali su djelu neviđenu gustoću. U scenama iz Samostana uveo je lik starca Zosime, duhovnog vođu koji predstavlja istočnu mističnu tradiciju. Njegov govor o praštanju utjecao je na svu kasniju književnost. Autor je radio grozničavim intenzitetom. Pregledavao je tiskarske arke do zore i jedva spavao. U studenom 1880. iscrpljen ali zadovoljan, poslao je posljednji dio uredniku. U jednom pismu je napisao: radio sam 3 godine, a proveo 2 objavljujući. To je odlučujući trenutak za mene. Ubrzo nakon toga izjavio je da želi živjeti još 20 godina, iako je znao da mu je zdravlje krhko. U tim mjesecima primio je neočekivano priznanje. Lav Tolstoj, koji je rijetko hvalio svoje kolege, pročitao je zapise iz mrtvog doma i poslao pismo svom prijatelju Strahovu. Ne poznajem bolju knjigu u našoj modernoj književnosti. Ona je ljudska, iskrena i kršćanska. Kada je Dostojevski pročitao te riječi, bio je duboko dirnut. Čuvao je pismo i govorio o njemu danima. Između dvojice pisaca postojale su razlike, ali su dijelili želju za istraživanjem moralnog stanja čovjeka. Slava Dostojevskog dosegla je vrhunac 1880. kada je pozvan održati govor u Moskvi tijekom otkrivanja spomenika Puškinu. Tog dana pred tisućama ljudi govorio je o duhovnom jedinstvu ruskog naroda i o univerzalnoj misiji njegove kulture.
Mnogi prisutni su briznuli u plač. Tisak je scenu opisao kao čin nacionalnog pomirenja. Od tada je viđen kao moralna figura iznad političkih sporova. Krajem te godine završio je posljednja poglavlja Braće Karamazovih. Djelo je primljeno kao vrhunac njegove karijere. Kritičari su isticali njegovu širinu i proročanski ton. Neki su ga uspoređivali s božanstvenom komedijom ili kraljem Learom. U njemu je Dostojevski uspio spojiti obiteljsku dramu s religioznom refleksijom i psihološkom analizom. Početkom 1881. zdravlje mu se pogoršalo. Patio je od krvarenja uzrokovanih neliječenom aneurizmom. 27. siječnja imao je težak recidiv. Te večeri zamolio je suprugu da zapali svijeću i pročita mu odlomak iz Evanđelja koji je čuvao još iz Sibira. Tekst je govorio o Isusu koji traži krštenje od Ivana i o odgovoru: ispunimo tako svu pravednost. Čuvši to, rekao je tihim glasom: to znači da ću danas umrijeti. Proveo je posljednje sate u miru, zahvaljujući Anni na zajedničkom životu. Zamolio ju je da se brine o djeci i da čuva njihovu vjeru. Umro je malo poslije podneva sa Svetom knjigom u rukama. Sprovod se pretvorio u javnu manifestaciju bez presedana. Tisuće ljudi pratilo je povorku ulicama Sankt Peterburga. Studenti, radnici i dužnosnici koračali su zajedno, neki noseći primjerke njegovih romana. Za mnoge je Dostojevski predstavljao moralnu savjest Rusije. Njegov grob u samostanu Aleksandra Nevskog tjednima je bio prekriven cvijećem i pismima. U danima koji su slijedili, tisak cijele Europe objavio je osmrtnice. U Rusiji su novine govorile o njegovu nasljeđu kao da se radi o proroku. Njegova djela ostala su živa u sjećanju čitatelja različitih ideologija. Liberali su mu se divili zbog obrane ljudskog dostojanstva, vjernici zbog njegove nepokolebljive vjere, mladi zbog njegove iskrenosti. Svojom smrću Dostojevski je ostavio zemlju u krizi, ali i transformiranu književnost. Pokazao je da pitanje dobra i zla ne pripada samo religiji ili filozofiji, već svakodnevnom životu. Bijesi i braća Karamazovi zatvorili su ciklus započet u zatvoru u Omsku. Prijelaz s osobne boli na razumijevanje ljudske sudbine. Njegovo posljednje desetljeće saželo je cijeli put čovjeka koji je upoznao zatvor, siromaštvo i slavu. Pisanje je bilo njegov način otpora i njegov oblik vjerovanja. U svakom liku ostavio je dio sebe, a u svakom čitatelju posijao sumnju i nadu.